Na riječ olovka često mi u misli svrati jedna rečenica i asocira me na jednu svetu dušu, a to je rečenica: želim biti olovka u Božjoj ruci. Molitva je to koju je ispunila svojim životom sveta majka Terezija iz Kalkute. Danas je njen spomendan i sasvim nekako slučajno me ta olovčica, pisani tekst jedne novine koje nisam godinama uzela u ruke jutros, dovele do njenog rukopisa, to je rukopis predavanja svoga života na spasenje bližnjega, siromašnoga, odbačenoga, bolesnoga. Ona je uzor svijeta, ona je sve ono što svijet danas prezire i nažalost ne živi. Danas je znači njen spomendan i ona meni nekako izgleda kao da je bijela olovka koja ostavlja neizbrisiv trag i ja sam sretna što jedan moj vitraj, eto, milošću Božjom, stigao do nje u Kalkutu, u kući svete majke Tereze u Kalkuti dan danas stoji. Pa evo, jednu pričicu, malu, dječju priču stavimo ovdje danas umjesto članka nekog ili posta. Danas piše olovka ovo. Pričica, dobro poznata, kada je tvorac izradio olovku i prije nego što je stavio u svijet, kaže: pet stvari koje trebaš znati prije nego te pošaljem u svijet, to su stvari koje se moraš uvijek sjetiti, uvijek imati na pameti, u akciji, i biti ćeš najbjelja, najbolja olovka koja možeš biti. Prvo, moći ćeš činiti mnoge lijepe stvari ako ćeš dopustiti da te netko drži u svojoj ruci. Drugo, s vremena na vrijeme osjetit ćeš bolno oštrenje, ali to je potrebno da postaneš boljom olovkom i tvoj trag trajniji i vidljiviji. Treće, moći ćeš ispraviti bilo koju grešku koju počiniš. Četvrto je da je najvažniji dio tebe onaj koji je iznutra. I peto, morat ćeš ostavljati trag na svakoj površini na kojoj se nađeš, bez obzira na vanjske uvjete, ti nastavi s pisanjem. Ovo je uputa za ostavljanje traga u beskraju i olovka sve prihvati, obeća i kaže: da, ja ću se svega uvijek sjetiti, i zadovoljna sa svojom svrhom pođe spremna za pustolovinu pisanja. U stvari, priča o olovčici je naravno priča o čovjeku i vrlo poučna i nudi vrlo važne savjete. A kao prvo, pod broj 1, kao što olovka ne može pisati samostalno bez da je uzmeš u ruku i pišeš, crtaš, bojaš, tako i čovjek teško može živjeti sam, učiniti nešto sam. Naravno, tu je potrebna Božja pomoć, ozračje i puno drugih duša koje nekad trebaju biti podrška, a nekad mi podrška njima. I budimo uvijek spremni da iskreno i s ljubavlju pomažemo drugima, bez kalkulacija, bez očekivanja da nam se vraća usluga. Znači, dajmo se, pišimo bez ikakve računice. A onda drugo,
Iako bismo mi željeli da taj rukopis teče nježno, glatko, to jest da svaki trenutak života bude ispunjen srećom i zadovoljstvom, zdravljem, mirom, obiljem i tako dalje, to je nemoguće. Jer život je satkan od naših lekcija, to jest uspona, padova. I tako to biva. Iako je svaki pad u određenoj mjeri bolan, znajmo da je isti vjerojatno nužan, jer upravo preko njega ubolje upoznajemo sebe. Razvijamo vlastite sposobnosti, bolje upoznajemo druge ljude, korelaciju sa njima. To je to oštrenje. Često smo zaslijepljeni bolom, zna to biti vrlo teško, bude tužno. Osjećamo se i povrijeđeno i tužni smo, no Bog zna zašto čini i pripušta stvari sredini, središtu olovke, to jest našoj duši i našem srcu, želeći stvoriti savršenog čovjeka, ako je to moguće. Sve što učinimo i naravno može biti da učinimo i pogreške, može se ispraviti. Učinjeno izgovoreno se ne može izbrisati, ali možemo htjeti se popraviti i truditi se da ne povrijedimo više, nikada. Ne smijemo biti zalijepljeni za tu pogrešku koju smo učinili, nego zatražimo oprost, otpustimo to, jajmo, lepržajmo dalje. Nemojmo da nas taj teški kamen vuče, nego budimo perce u krilu bijele olovčice. Onda ono najvažnije što nosimo u sebi, to je naša sredina, naša prava bit. I nažalost, mnogi evo stavljaju maske. Stavljaju maske jer ne žele da se vidi njihova prava bit. Ne žele biti povrijeđeni, imaju manjak samopouzdanja, žele biti prihvaćeni, stvarati neku veličinu koju ne posjeduju. Upravo na taj način stavljanje maski sve se više udaljava duša od same sebe i zaboravlja što je i tko je u istinu. Jer to što smo unutra, to je najvažnije, a to je razvijanje ljubavi prema sebi, baš takvima kakvi jesmo, dozvoljavajući stvoritelju da nas uzme oštrilo i da nas zaoštri, da nas popravi ako treba, pa on često primjeni i neke metode koje nisu ugodne. Upravo nam u tome pomaže taj trening života. I onda dolazi peto, iako sigurno ima bezbroj tih točaka u rukopisu olovke. Nikad nemojmo odustati od života i od rada na sebi, koliko god nam to bilo teško. Nije to sjesti na vrh planine u Himalajama u lotus položaju. Da, može biti i to. Ne samo to. Koračati svojom životnom stazom i onda kad su okolnosti teške, često neizdržive. Normalno je da se slomi punta od olovke, normalno je da i padne i normalno je da se osjeća bol, tuga, nemir, bol, strah. Bože, to je sve čovjeku prirodno i dopušteno. Ali hodimo mi dalje s puno povjerenja u sebe, u svoje sposobnosti, volimo tu svoju olovku u našoj nutrini i tako ćemo uživati u tom predivnom poklonu, u daru koji smo dobili, a to je život. Eto, danas je to pisalo na jednom malom listu koje je dole pršao od svetice iz Kalkute, od bijele olovčice.